Pa žalosno je da ljudi koje se dugi niz godina spominje u kontekstu čak i mafije, da padaju na ovakvim stvarima. Dakle, ne kažem da ne treba zbog ovoga goniti Pripuza i ostale, ali ja mislim da se puno tu moglo naći ozbiljniji stvari. To je odgovornost hrvatskih institucija. A imate i njegovog brata koji ima niz optužnica i tu isto nemamo nikakvog epiloga hrvatskog pravosuđa. I pazite, kada ja kažem kao hrvatski zastupnik na vašoj televiziji da je on otpadna mafija, mene on tuži, ja u prvom stupnju dobijem, u drugom stupnju završi u Gospiću i ja taj spor izgubim. Pazite, zastupnik koji bi imao, trebao imati pravo imuniteta da govorim, dakle kada mi se građani obrate koji se boje da ja govorim u njihovo ime i da mogu slobodno govoriti bez da se bojim što će se meni dogoditi, oni dižu tužbe i pokušavaju me financijski iscrpiti. Ja sam uplatio tih 9000 kuna Petru Pripuzu, Uzeo je Ovom Narodu Dosta, pa može i još, i onako su to proračunska sredstva jer mene Ovaj Narod plaća i ja sam Pripuzu proslijedio novac hrvatskog naroda, ali ja sanjam državu u kojoj će svi oni koji su se ogriješili o zakon odgovarati u pravo vrijeme zbog velikih slučajeva i slučajeva gospodarskog kriminala u koji su uključeni.